Još jedan video. I ljudi, uz utakmicu ovu tu Hrvatska 2:0 vodi u 56. minuti 2:0 vodi, zabili su u 4. minuti je zabio Perišić, u 34. je zabio Brozović. Sad, htio sam vam reći, znači biće gangbasts, ne znam koliko vidite, gangbasts, to, ma bolje sad mi baciti na ono što smo došli. Pa dan, ovako uzmem stranicu. Jer ekipa, znači, tu imamo dete mobitel, posudio mi je, znači, tač. Tako nađemo kačije. Odbrojavanje. Opa. Evo koliko vidite, 1 minuta. Imam boje 3 keksa, znači 5. challenge. Prvi mi je bio neuspješan, pa sam odlučio ponovno. I idemo krenuti, 3, 4, sad. Magneta privuka tu loptu u svoje ruke, još jednom. MKIM daleko primjetniji u prvom dijelu, prodobniji i opasniji. Mi smo još jednom vidjeli kako ide sa ovom svojom ljevicom. Karinića dobro da je odmah ovako uspješno krenuo, posjetio loptu u prvoj intervenciji. Treći nastup za hrvatsku reprezentaciju. Ponovno Tavata u akciji, priključuje se i Dabur. Čuka ga Vrsaljko i odjedno sigurno to rješava Šime Vrsaljko. Halilović ide u novi nepotrebni dribling. Koga čvrsti ulazak u kolona, ali prekršaja nema. Odrić krasno gurno za Brozovića, Brozović i čekat sada radi prekršaj za novi žuti karton. Voren žestoko u naletu prema sucu, jer nije baš sretno što tamo nije sviran prekršaj Halilovića. O tome bi se dalo razgovarati, ovdje uopće nema razgovora, ovo je jasno za žuti karton, drugi žuti karton za Izraelca, druga je dobio Gershon, žestokog prekršaja na Dariju Srbiji. Možete i dosta čuti ton koji dolazi sa Osječkog stadiona. Stalno pokušava sudjelovati u igri svoje momčadi. Nisam stigao. To je bilo to što se tiče ovog videa. Neuspjeh opet je bio.